Da, dobili smo to pismo. Mislim da je pismo penzionera, odnosno Partije ujedinjenih penzionera, dobronamjerno. Vjerujemo da mnogo građana Republike Srpske gleda sa zabrinutošću na ovu situaciju i ovaj sukob i ovakav pojačani vokabular i napade. Mi, nažalost, ne možemo uticati na to. Znači, nije Srpska demokratska stranka tražila da se izbaci SNSD iz savjeta ministara iz organa u Sarajevu, nego je SNSD napao i tražio smjenu svih ljudi Srpske demokratske stranke. Znači, mi po tom pitanju ništa ne možemo uraditi i mi nismo adresa u suštini za ovo pismo, ali razumijem njihovu namjeru, vjerujem da je dobronamjerna i vjerujem da većina građana tako misli.